zvala se C.S. Lewis, Obraćenje mijenja pogled na književnost. I sad ja znam da je to činjenica, da je on stvarno promijenio svoj pristup književnosti kad se obratio, da je među ostalim skoro sve napisao nakon svog obraćenja, ali sam morala naći kako ću ja to dokazati sada na znanstvenom načinu. I onda sam kopala i došla do pojma mašte. I sada ću ja upravo na njegovom teoretiziranju, koje će ja vama olakšati, neće ulaziti u te sve zaguljene područja, pokazati kako je Lewis na temelju mašte došao i do promjene viđenja i kako je kroz svoje obraćenje promijenio pogled na maštu. Znači, većina se ovoga temelji na pismima, kojima ja, nažalost, nisam imala pristupa, pa se oslanjam na članak koji govori o tim pismima, između C.S. Lewisa i Ovena Barfielda. Ovdje je bitno njega spomenuti, Ovena Barfielda, zato što ja njega smatram prvim korakom prema dolasku do Chestertona i dolasku do kršćanstva. Ali prvo, zašto sam odlučila govoriti o mašti? Prvo, da razjasnimo taj pojam. Mašta u hrvatskom je jako slična riječju imagination. I dovoljno je dobar pojam za prijevod, iako imagination ima svoj izvor iz latinskog imago, slika, a mašta ima ipak malo drukčiju pozadinu, ali dolazi iz staroslavenskoga, koji se naziva i crkveno-slavenski. Tako da imamo tu jednu zanimljivu činjenicu gdje dolazi iz latinskoga, koji je isto jezik liturgije, i onda imamo isto crkveno-slavenski, koji je bio jezik naše liturgije jedno razdoblje. Tako da imamo tu opet riječ koja dolazi iz određenih jezika koji imaju nama i neke pozadinska značenja. I sad dolazi taj veliki rat, tako je to nazvao Lewis, aludirajući na Prvi svjetski rat. Nazvao je veliki rat između njega i Ovena Barfielda. Owen Barfield, on je bio vraćenik na antropozofiju. To vam je nešto, vama ću pojednostaviti neki New Age šema, tako ću to reći. Znači, antropozofija vam je vjerovanje da je božanstvo bilo cjelovito i onda se ono rasulo i sad svako od nas je zapravo taj dijelić božanstva, sve što mi vidimo i materijalno, nematerijalno dijelić toga božanstva. I sad je on upravo raspravi s Lewisom. Lewis je tada bio još ateist. Ateist je pristupao temi mašte opet iz te racionalističke perspektive, koja je zapravo bila i ateistička. I njemu je Owen Barfield rekao, čuj ti, ne možemo mi govoriti o mašti, nešto što ne počiva na materijalnome, iz materialističke perspektive. Moraš dopustiti razgovaraju o nečemu što nadilazi naša ova obična shvaćanja našega svijeta. I Lewis mu je to morao već priznati, taj dio, i tako se on počela pomalo već mijenjati njegov pristup mašti. Owen Barfield je u skladu sa svojom antropozofijom smatrao da je on je zapravo pridonio čak toj filozofiji, da je mašta zapravo način na koji mi tvorimo našu stvarnost, jer mi dotičemo to božanstvo koje se rasulo i onda mi na taj način možemo ispoznati stvarnost, sudjelovati u božanskom djelovanju i tako i oblikovati na neki način stvarnost, te je za njega mašta bila način oblikovanja stvarnosti. Lewis se to nije sviđalo. Lewis je unatoč svom ateističkoj poziciji i opet i svemu nije mogao priznati postojanje stvarnosti. Njemu nije bilo dovoljno da mi sad samo odbacimo ono što mi možemo spoznati sa ušima, očima, dodirom i tako dalje, da bi on s time bio dovoljno zadovoljan u svome shvaćanju svijeta. Jer se ovo, tako pojam mašte stvorio na području između toga što mi smatramo da je svijet, od čega se svijet sastoji i što je u svijetu bitno. I tada ja kažem, sad ću još prvo dodati, u tom razdoblju Lewis je već se bavio književnošću dugo i on je cijenio književnost. Iz čistog materialističkog područja i shvaćanja književnost nema nikakvu ulogu, ona je potpuno beznačajna. I on u toj ateističkoj poziciji traži nešto da obrani tu književnost, da on obrati maštu, da on obrani i mit kojeg je volio. I njemu je najviše smetalo u tom mitu što on nije istinit. To mu je najviše smetalo. I on je tražio neki način da on dođe do toga. I Barfield, koji ga je tako izazvao, natjerao ga da postane ono što ja zovem neka vrsta novoga pogana. On je maknuo se pomalo ateizma, nije još ušao nigdje i onda on se počiva nekoj vrsti poganštine, on to vrijeme počeo i zanimati se i za okultno općenito, sve takve stvari su mu postale jako zanimljive, ali u njegovom umu
i dalje su bile jako odvojene mašta i razum. I on je to stalno tražio kako će on to spojiti. I nikako. On pokušava svoje znanstveno djelovanje unutar racionalističkog djelovanja, a pokušava umjetničko odvojiti sasvim u mašti. I sada nam dolazi naš Chesterton, koji uspijeva staviti maštu na svoje pravo mjesto. I znamo da je Lewis čitao Chestertona, i to još dok se nije obratio, jer u njegovoj Surprised by Joy, iznenađen radošću, piše da je Chesterton genijalan samo da nije katolik. To mu je najveća mana bila u tom trenutku. I ono što Chesterton govori o mašti, maknut ću se od ovoga mikrofona, je: postoji sveprisutno uvjerenje koje kaže da je mašta, posebice mistična mašta, opasna po čovjeku mentalnu ravnotežu. O pjesnicima se obično govori kao psihički nepouzdanima, a postoji nejasno povezivanje između lovorika oko glave i slame u njoj. Činjenice i povijest su u potpunoj suprotnosti s ovim stajalištem. Većina najvećih pjesnika nisu bili samo mentalno zdravi, nego iznimno poslovni. A ako je Shakespeare ikada držao konje, to je bilo zato što je bio najpouzdaniji čovjek za držanje konja. Mašta ne proizvodi ludilo. Ono što proizvodi ludilo jest upravo razum. Pjesnici ne polude, šahisti da. I sad možete zamisliti Lewisa koji stalno traži opravdanje književnosti, opravdanje mašte, da iđe na ovo. Ja mislim da je ovo bila jedna od tih prekretnica koja je našla upravo na ovaj dio. I ja vjerujem da je poglavlje iz upravo pravovjerja, poglavlje nazvano Luđak, ono koje je promijenilo njegov stajalište na tome području. I sada ću vam uz pomoć nekih citata to pokušati malo i dokazati. Evo, na primjer, Chesterton, ovdje sad je malo parafraza, ali kaže za modernu književnost da je ona o nenormalnim ljudima koji zbog toga ništa nije iznenađujuće ni zapanjujuće. A bajke su o normalnim ljudima, običnim, u nenormalnom čudnovatom okruženju. I sad zamislite Lewisa koji ne može smisliti modernu književnost, Joycea i kompaniju, i on doslovno, među ostalim, on je toliko nije volio tu modernu književnost svoga razdoblja, da je on se s Tolkienom dogovorio da će oni stvarati ono što se njima sviđa. Jer oni stvarno nisu voljeli tu književnost. I on je, smatra, slagao se i s ovime. Nadalje. Sada ćete vidjeti baš jedan citat iz Chestertona i jednu moju malu parafrazu iz Lewisa. Chesterton: ne napadam logiku, kao što ćete vidjeti, ni na koji način. Samo kažem da opasnost leži u logici, ne u mašti. A onda Lewis kasnije u svome upravo, koji je Surprised by Joy, kaže: opasnost za vjeru ne leži u razumu i znanosti, nego upravo u mašti. Znači, sasvim je samo okrenuo Chestertonovu tezu. Dalje. Kao objašnjenje svijeta, materijalizam posjeduje neku vrstu luđačke jednostavnosti. Ima jednake osobine kao i luđakov argument. Istodobno imamo objašnjenje svega i osjećaj izostavljenosti svega. A onda Lewis u Surprised by Joy, što je inače bila njegova svojevrsna autobiografija, za takvu kukavicu materijalistički svemir imao je ogromnu privlačnost u tome što je nudio ograničenu odgovornost. Ni jedna te strogo konačna katastrofa u njemu ne može doseći. Sa smrću sve završava. A ako se čak i konačne katastrofe pokažu većima nego što želiš podnijeti, samoubojstvo je mogući izlaz. Užas kršćanskog svemira leži u tome što nema vrata na kojima piše izlaz. Zatim, još jedno iz pravovjerja Chestertonova. Kao objašnjenje svijeta, materijalizam posjeduje neku vrstu luđačke jednostavnosti. Ima jednake osobine kao i luđakov argument. Istodobno imam objašnjenje svega i osjećaj izostavljenosti svega. To je ista stvar, ispričavam se. Uglavnom, vidjeli ste sada dokaze gotovo prenesenih mišljenja od Chestertona u Lewisa. I to je sve na području te mašte. I sada, napokon, Chesterton koji brani maštu, a opet se zauzima za razum. Napokon dolazimo do toga spajanja razuma i mašte. Da dolazimo do jedinstva. Ono što je cijelo vrijeme bilo razdvojeno. Dvama tradicijama. Lewis, tradicionalist, koji voli književnost prastarih razdoblja, srednjovjekovne književnosti se uglavnom time bavio, i novoga pristupa podučavanju, gdje je među ostalim bio kod svoga mentora Kirkpatricka, koji je bio ateist staroga kova, jako racionalna osoba i koja je sve dovodila do krajnjega pitanja. I te dvije sfere su bile u njemu razdvojene. I onda se to napokon s preobraćenjem okrenulo. I sada zaključujem, samo sve ćemo skratiti ukratko. Znači, Barfield je
maštu podigao u sferu metafizičkog, nije više bila tipično plitko promišljanje. Lewis je u to vrijeme već bio prilično poljuljan u svojoj ateističkoj poziciji, ali još nije došlo do obraćenja na kršćanstvo. Obojica drže da romantičarska mašta, to je bila cijelo početak njihove rasprave, romantičarska vizija mašte, da nije dovoljna, da je treba doraditi. I Barfield je svoje rješenje našao u antropozofiji, a Lewis nije bio s time zadovoljan. I ja mislim koliko sam uspjela ovako kratko dokazati, da je Chestertonov tekst Luđak izrazito utjecao na Lewisa. Sigurno na Tolkiena, nećemo sve će mi lagati, ali Lewis je u ovom slučaju predmet mojeg istraživanja. I zapravo je Lewis, ovako, obrativši se, napokon pristupivši kršćanstvu, ja ću sad reći, nažalost nije došao do katoličanstva, on je u tome svome pristupu kršćanstvu maštu zapravo snizio s gotovo fanatističke razine. Znači, prije toga, prije obraćenja, on je maštu stalno htio uzdići visoko kao najveću ljudsku razinu promišljanja na neki način. Ali mu se nije sviđalo, naravno, Barfieldovo gdje je išlo u posebne razine. I sa kršćanstvom je mašta dobila svoje ravnopravno mjesto sa drugim sposobnostima, među ostalim razumskim razmišljanjem. I mašta se spustila se na razinu svega onoga što je nama ljudima dano. I mislim da se to poklapa poprilično i sa pristupom Lewisu čovjeku, koji se, ću citirati jedan djelić iz Narnije i s time završiti, a to je: potječeš od gospodina Adama i gospe Eve, rekao je Aslan, a s takvim porijeklom i najsiromašniji prosjak može ići časno uzdignute glave i najsjajniji vladar sramno pognuti ramena. Budi zadovoljan. Hvala vam.